Kad sam krenuo u rat imao sam 20 godina. Pa 20 godina. 15.5. sam maturirao, a 1.6. sam već bio u uniformi. Ja nisam krenuo u rat, meni je rat došao. I ja sam imao 16,5 godina. Sa 19 godina i 8 mjeseci, poslije služenja HV-a, otišao sam u specijalnu postrojbu policije Delta Županja i sa 20 godina i 9 mjeseci sam ranjen. 16, 18, 19, 20 godina imali su članovi opće opasnosti kad su umjesto neke ljepše mladosti proživljavali onu ratnu kao mladi branitelji 131. brigade Hrvatske vojske. Iako još praktički djeca od prvog dana hrabro su stali na branik domovine. Tada ustaješ u neka doba noći i spremaš se oprema, odora, puška. Sva ta neka oprema koja ide s tobom i znaš da ideš na ratište, sigurno je bilo odmah veliko pitanje vraćali se kući, dolazim li kući ponovo. Mene su u Oluju dignuli iz Bratovi Svatova. I onda je ta onak nekakva filmska priča, stara plače, stari ne zna kuće. U tom periodu ljudi imaju maturalne zabave, imaju svirke, imaju tako nešto. Svjestan si toga da ti to nemaš. A ovo ti je svakodnevnica. Negdje gdje si rođen, negdje gdje si odgojen, negdje gdje je nešto samo tvoje. Pa to neko samo tvoje, to malo što imaš, koliko god neko ima malo ili puno, uvijek je malo. I uvijek je samo tvoje. I onda će neko reći, slušaj, to sad više nije tvoje, ili ja ću ti to pokvariti, uništiti, to ti moraš sad negdje drugdje ići. Nas je rat našao, nismo mi tražili rat. Mi smo ga dobili. Tu smo živjeli i nije nam na pamet palo da odlazimo odavde zbog nekog. Jedan od ovih rokera iz Županje bio je i ranjen, a strahote rata doživjeli su svi. Ranjavanje se dogodilo na Velebitu, na baza se zvala Ivene Vodice, minobacački napad 11.9.1993. U trenutku kad sam ranjen, cijeli život mi je milisekundi prošao kroz glavu. Znači valjda od prvog dana svjesnosti do tog trenutka. Mama ko mama, ona uvijek panično, pazi se, brat mi je rekao nemoj mi zagravati ramba, a najteže je bilo kad smo došli javiti, jer nisu znali sam poginuo ili sam ranjen, pa je bilo malo. Bilo je uvijek mama plače, ali to je tako vrijeme bilo, mora se ići. Mora se ići, išao sam dobrovoljno. Sigurno su ostali tragovi i rane negdje u duši, glavi, sjećanjima. Znaš, u šumi si, u blatu ležiš, 3 mjeseca i svejedno mi je. Ne može biti, sigurno. Najteži trenutak mi je, kad sam nosio prijatelja koji je mrtav bio, jel? I ne bio tim stvarima previše. Želimo je neki mojih frendova, koji su, danas kad dođem na groblje, ja sam stariji od njih, a bili su oni stariji 4-5 godina. Godinu, isto godište. Danas ja stariji od njih 30 godina. Grad najduže opće opasnosti u Hrvatskoj je Županja. Čak 1263 dana živjeli su pod sirenama. Tako je nastalo i ime benda 92. Ja pitam Žižu, reci mi koje ti je ime benda. Kaže, ne znam. Nekad, nešto, dojreku napiši, kaže, piši opća opasnost. Glupo ti ime, čovječe, kako ti je to ime? Možeš zvati opća opasnost. Tada je bilo prvo što mi je palo na pamet, opća opasnost. Jer svejedno je bilo, da li će biti sljedeće koncerta, niko nije o tome razmišljao. Kako smo imali studio, kako je stari otvorio studio, onda se u nekom trenutku dogodilo da stari kaže od sad, kogod ima domoljubnu pjesmu, snima se besplatno. I sjećam se da su nekad snimke išle kroz Kukuruzni put, pokojnom Siniši Glavaševiću, svi ti ljudi koji su pisali te pjesme, samo da se dostavi. Vrijeme za grom njihova je pjesma kojom se pozivalo na otpor agresoru, a za snimanje spota angažirani su branitelji. Pošto je čak i pjesma imala premijeru na Dnevniku. To je pjesma bila s kojom se plašilo, ajmo reći tako ispadne. Mi smo
Imali naziv pjesme, naziv akcije posle Oluje trebao biti Grom. O svojem sudjelovanju u Domovinskom ratu nikad do sad nisu javno govorili kao bend. Nismo nikad sjeli za stol i rekli, pa ajmo mi od toga napraviti neku priču, čuj bend, rock band koji je cijeli bio u Domovinskom ratu i to na borbenoj liniji. Ajmo od toga napraviti nešto. Nismo to htjeli naplatiti nikad i to bi mi bilo debutantno, to bi mi bilo jadno. To bi bilo, ne bi se dobro osjećao. U svojem gradu su i ostali, rat ostavili iza sebe i sada u slobodnoj Hrvatskoj žive ono što su oduvijek htjeli, rock and roll. Još smo uvijek tu, blizu granice. I mi još uvijek čuvamo i nećemo nikad prepustiti pedlja, što kažu. Najveća glupost koju je čovjek mogu iznositi. To je za mene rat. Mene su ti lađe slomile, bure i vjetrovi